Rokovi postoje s razlogom. Zašto? Zato što zaista funkcioniraju. Ključna prednost rokova je ta što mogu potaknuti ljude da poduzmu pravovremenu akciju i posljedično smanjiti vjerojatnost odugovlačenja. Naprimjer, ako kažeš obavit ću ovaj zadatak do kraja tjedna, čini cilj konkretnijim nego reći obavit ću ovaj zadatak kasnije. Postoje brojna istraživanja koja idu u prilog tome koliko su rokovi važni. Denerijeli je proveo eksperiment na svom razredu, odnosno na svojim studentima. Studenti su trebali napisati 3 rada. Rijel je zamolio prvu grupu da se sami obvežu na datume do kojih će predati svaki rad. Drugoj skupini nisu dati rokovi, sva 3 rada trebali su predati zadnji dan nastave, a trećoj skupini je naloženo da predaju svoje radove u točno određenim terminima. Rezultati? Grupa 3 koji su nametnuti rokovi dobila je najbolje ocjene. Grupa 2 bez rokova dobila je najlošije ocjene, a grupa 1 gdje su sami odabrali rokove završila je u sredini. Omogućavanje studentima da se unaprijed obvežu na rokove poboljšala je izvedbu. Studenti koji su rasporedili svoje obveze dobro su prošli, studenti koji nisu dali nikakve obveze prošli su loše. Ovi rezultati upućuju na to da, iako gotovo svi imaju problema s odugovlačenjem i postavljanjem rokova, oni koji prepoznaju i priznaju svoju slabost u boljoj su poziciji da iskoriste dostupne alate za preliminarnu obvezu i time si pomognu da je prevladaju. Važno je znati da je tvoja percepcija vremena pod tvojom kontrolom. Dobila si dragocjeno vrijeme u ovom životu i ti odabireš kako ćeš ga iskoristiti i kako ćeš živjeti. Ako ipak misliš, ma sve je to okej, Tihana, ali ne razumiješ, imam puno zadataka, na svim sam frontama i ne stignem sve plus, muče me i financije, mogu ti pomoći u tome. Moja akademija, Živim po svom, otvorena je za prijave još kratko vrijeme, točnije do kraja siječnja. I obećajem ti da ukoliko se odlučiš provesti svoje dragocjeno vrijeme sa mnom i predivnom grupom odvažnih žena, naučit ću te kako da povećaš svoju produktivnost, napokon budeš na ti sa svojim financijama i općenito povećaš svoju slobodu stvarajući Živim po svom život.